U godini punog turističkog oporavka na području općine Bilje, između ostalog su u sklopu jednog od više europskih projekata obnovljeni i uređeni novi uredski prostori sjedišta kulturno-razvojnog centra, a koji je glavni zamašnjak svih ovdašnjih turističkih aktivnosti. Sad nakon korona krize ponovno se vraćamo tim nekim starim trendovima i da i dalje zadržavamo taj status jedne od najistaknutijih turističkih destinacija u Osječko-baranjskoj županiji. U protekloj godini je bilo gotovo 18.000 noćenja, dok u broju dolazaka prednjačimo u odnosu na protekle godine, bilo je više od 50.000 dolazaka na našu destinaciju, tako da također očekujemo i nastavak tih pozitivnih trendova i u 2023. godini. Posebno raduje i sve balansiraniji omjer dolazaka domaćih i stranih gostiju na ovo područje. Da sad se nekako taj omjer domaćih i stranih turista poče izjednačavati i da smo sve više prepoznati na inozemnim tržištima. Doduše dalje prednjače domaći turisti, ali u nekom omjeru 52% domaćih turista, dok 48% stranih turista iz inozemnih destinacija. To su nam najviše dolasci i noćenja iz područja Njemačke, Slovenije, Mađarske i Poljske. Privlačenju turista, kako domaćih tako i stranih, posebno pridonose organizacije već tradicionalnih manifestacija. I ove godine nastavljamo sa našim najvećim i najprepoznatljivim manifestacijama na području općine Bilje. Krećemo sa etnosusretima koji se održavaju sredinom lipnja. Tu se nastavljamo sa danom općine sredinom srpnja, daleko poznati ribarski dan i treći vikend u rujnu i Paprika Fest kraj rujna, početak listopada, nešto malo ranije nego u prošloj godini, ali i dalje blizu ovdje sa datumom. Masovnija sportska događanja i s tim povezani sportski turizam također uzima se više maha. U ovoj godini se planira održavanje i Baranjskog ferivi polumaratona i Febirea, brojne ostale biciklističke utrke, maratoni, također i prvenstvo u kajakarenju na Staroj Dravi do državnog prvenstva u pecanju. Također u lipnju, krajem lipnja nam se održava i Croatia Cup prvenstvo u daljinskom jahanju, tako da ćemo i dalje ponovno ugostiti natjecatelje, to je natjecanje međunarodnog karaktera. Na ruku biljskih ugostitelja i iznajmljivača kreveta također idu i brojni projekti obnove turističke infrastrukture na ovom području. Dosta toga smo financirali preko programa prekogranične suradnje, to ćemo nastaviti svakako i u ovoj godini, tako da planiramo prijavu na natječaj kako sa prekograničnom suradnjom sa Srbijom, tako i sa Mađarskom. U ovoj godini do kraja travnja završit ćemo projekt obnove Biljske stepe, Hidden Landscapes. Njega provodimo u suradnji sa udrugom Zeleni Osijek, Hrvatskim šumama i Dunav-Drava nacionalnim parkom, tako da će nam biti Biljska stepa u onoj mjeri koliko je moguće sukladno zakonima o zaštiti prirode otvorena prema turistima i pravi jedan edukativno-turistički poligon i mjesto, jedna mirna oaza gdje ćete moći doći uživati u prirodi, prirodnim ljepotama i napuniti baterije, a naravno nešto i naučiti.